Što se tiče ovogodišnje utrke i s obzirom na cijelu situaciju, izuzetno smo zadovoljni zato što je sve prošlo u najboljem smislu i u najboljem planiranom redoslijedu kako smo to zamislili. Nažalost, opet, žao nam je što svih 400 ljudi koji su se prijavili nisu nastupili, što bi definitivno bio rekord unazad proteklih 5 godina koliko organiziramo ovo, a nastupilo na kraju 68 natjecatelja, što je opet fenomenalna brojka s obzirom da je ovo najbrojnije državno prvenstvo na 100 km. A isto tako izuzetno smo ponosni što su dva rezultata, odnosno dva top rezultata ispod 7 sati tu iz našeg kraja, slobodno možemo reći da su Brođani to odradili. A što se tiče Poliske ultra i njene budućnosti, budućnost je sjajna i slobodno možemo reći da se veselimo čim prije da dođe. Već je javna tajna, pričamo to na sva usta, da želimo organizirati Europsko i svjetsko prvenstvo, pogotovo zato što imamo fenomenalne uvjete za to i nadamo se da ćemo to u periodu, ajmo reći, od 2 godine i ostvariti. A u nekom realnom vremenu, čak i za 3, pripremiti svjetsko prvenstvo ovdje na polu. Ono što potvrđuje sve te naše riječi i sve naše želje su informacije koje dolaze od trkača, koji najbolje znaju kakvi smo domaćini, kakvu stazu imamo i šta sve može. Što nedostaje? Pa mislim iskreno da ništa nedostaje. Dakle, sva utrka uvijek ovisi o samom budžetu. Naravno, evo, sad nedostaju financije. Da imamo više financija, bilo bi tu više detalja koje je Marko spomenuo, koje čine razliku. Dakle, ja izuzetno volim te detalje i oni su meni izuzetno bitni, jer zato što ih ja vidim i znam da će neko to primijetiti. A to je upravo ono što nas čini drugačijim od drugih. Ali opet, s druge strane, i naši volonteri, ljudi koji su uključeni u samu realizaciju, odnosno i provedbu utrke, čine tu razliku. Dakle, svi mi to radimo sa srcem, svi mi to radimo iz čiste ljubavi prema trčanju, sve kako bi promovirali trčanje među nama, među našoj bližoj populaciji, isto tako i u našem gradu. Kroz ovih 5 godina, kako je sve to krenulo sa školom trčanja, slobodno možemo reći da imamo epitet trkačkog grada. Sve više i više ljudi trči, staza prema polu je skoro svaki dan krcata trkačima, i čak nekad puta se znam i našali da ima više trkača nego biciklista. Naravno, ovo je poticaj ekipi iz BK Festunga da malo više voze na polu. Ok, šalu na stranu, evo, cilj je i ideja razvijati dalje trčanje, pomicati ljude iz svojih kauča, fotelja, da oni odrade svoje ultramaratone, a to ne mora biti 100 km. To je dovoljno da odradi 5 km.